Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost objavio je 6 novih natječaja za sufinanciranje projekata zaštite okoliša, energetske učinkovitosti i korištenja obnovljivih izvora energije, za što su planirana sredstva u ukupnom iznosu od 86 milijuna kuna. Svoje projekte, ovisno o pojedinom natječaju, do 10. lipnja mogu kandidirati jedinice regionalne i lokalne samouprave, javne ustanove, trgovačka društva, obrtnici, zadruge hrvatskih branitelja te organizacije civilnog društva. Fond će, obzirom na ispunjenje uvjeta, navedene projekte sufinancirati u 40-60 ili 80%-tnom obimu. S detaljima programa predstavnici fonda upoznali su zainteresirane na prezentaciji programa u Županijskoj komori Osijek. Više od 50% grada Vukovara ima novu javnu rasvjetu u skladu s najnovijim ekološkim standardima. Uštede će biti do 40%, pa će se 2,5 milijuna kuna uloženih u projekt isplatiti kroz 9 godina. Obzirom da je prvotna procjena bila da će za projekt trebati 4,5 milijuna kuna, a javnom nabavom je postignuta znatno niža cijena od 2,5 milijuna kuna, ostatak novca će se uložiti u drugu fazu modernizacije sustava javne rasvjete u Borovu naselju i Sajmištvu. 72% troškova projekta na sebe je preuzeo Fond za energetsku učinkovitost i zaštitu okoliša, što je omogućilo da gradska uprava projekt realizira u rekordnom roku. Izmijenjeno je više od 1250 svjetiljki na trasi od 30 km. Ivica Vrkić, zajednički nestranački kandidat za gradonačelnika Osijeka, ispunio je uskrsnu želju štićenicima Osječkog doma za psihički bolesne odrasle osobe koji su poželjeli adekvatan prostor za život kao i osnovne životne uvjete. Naime, ključevi stana kojeg su opremili članovi izbornog stožera Ivice Vrkića, pokazujući na taj način socijalnu osjetljivost, predani su ruke Ladislavu Lamzi, ravnatelju doma, koji je ovom prigodom zahvalio u ime onih koji su do sada bili nevidljivi sugrađani, živjeli u domu zatvoreni iza 4 zida. Veliki je ovo iskorak koji će im omogućiti život u pravoj zajednici, rekao je Lamza. Prometna regulacija u Hebrangovoj i Ilirskoj ulici promijenjena je bez ikakve najave doslovno preko noći. Stanovnike koji su ostavili automobile na kolniku ujutro su dočekale policijske kazne u visini 500 kuna, poručio je s konferencije za novinare nezavisni kandidat za gradonačelnika Osijeka Anto Đapić. Dodao je kako svatko tko živi u centru grada mora biti spreman na odricanja, no da se ovakvi problemi ne rješavaju rezovima. Potrebno je prije zabrane parkiranja stanovnicima napraviti parkirališna mjesta, makar i na uštrb zelenih površina ili ulice u jednosmjerne. Đapić je pozvao pročelnika Milana Kamenka da se manje bavi prodajom i kupnjom stanova, a više prometnom regulacijom kojom će biti zadovoljni i građani i struka. Bubalo grobar osječkog sporta bila je tema konferencije za novinare na kojoj su o situaciji u osječkom sportu progovorili članovi Savjeta za sport Hrvatske demokratske zajednice na čelu s kandidatom za gradonačelnika Draženom Vidovićem. Znamo da je platforma gradske vlasti, gradonačelnika i politike u gradu kada je riječ o raspodjeli novca netransparentna, da se odvija na privatnoj razini, da se ucjenjuju klubovi na način da novce dobivaju oni koji su im odani, kao i oni koji prelaze u njihovu stranku, rekao je predsjednik Savjeta Hrvoje Kurtović. Da ucjena nije stran pojam aktualnoj vlasti potvrdio i predsjednik podružnice HSP-a Ante Starčević Gordan Matković, koji je rekao da i sam dok je obnašao vodeće funkcije osječkih klubova bio ucijenjen. Tražili su od mene da odstupim s mjesta direktora NK Osijeka, jer u protivnom na račun kluba neće sjesti nikakav novac iz gradskog proračuna, rekao je Matković. U 9. kolu Lige za ostanak A1 Hrvatske košarkaške lige ponovno je na rasporedu derbi Osječko-Banatske županije između vrijednosnica OS Darde i Osječkog Sokola. Dađanski brokeri već su ranije osigurali ostanak, dok se Osječki Sokoli nalaze na 4. mjestu među 6 sudionika Lige za ostanak, te mu preostala 2 kola treba još jedna pobjeda kako bi matematički potvrdili ostanak u prvoligaškom društvu. Osječani žele izbjeći pretposljednje 5. mjesto koje vodi u dodatne kvalifikacije, a na kojem se nalaze Križevci. Večerašnji baranjski susret vrijednosnica OS Darde i Osječkog Sokola počinje u 18:30. Sutra će prema najavama prognostičara prevladavati sunčano i toplije vrijeme, a uglavnom samo u gorskim predjelima uz umjeren porast na oblake još može biti kratkotrajnog pljuska. Puhaće slab u Slavoniji, povremeno umjeren jugoistočni istočni vjetar. Jutarnja temperatura zraka kretat će se od 9 do 14, najviša dnevna 20 do 26 stupnjeva Celzijevih.